Damjanov obit, ja ću ga isti. E, to bi ti bilo žene. E, baš. Zavirili smo iza kulisa hit predstave Tri sestre Zaneti i kapetan Damjan, koja je razgrabila srca vodičke publike. Imali smo priliku čuti iz prve ruke kako je bilo debitirati na sceni od naših novih zvijezda, Mile i Borisa, a Anđela nam je podijelila malo više o samoj predstavi. Iako za reprizu u petak više nema mjesta, ne brinite. Ova hit predstava vraća se u travnju, i to ni manje ni više nego pred selektorom Hrvatskog sabora kulture. Prvo volio bi pozdraviti svu ekipu i zahvaliti se na pozivu. Trema je bila sitna, više je to neki timski rad bio u smislu pripreme zajedničkog nastupa nego što ima treme. I bilo lipo. Kako je suradnja bila sa ekipom? Suradnja je odlična, tu i tamo kad se ne poklopo termini, to se nekako zamijenilo, pokrilo ona i na kraju smo uspjeli to uvježbati kako treba. Moga prijatelja, mestra Damjana! Jorin, da sam vam, vam je uvijek na usluzi. To je bio vaš premijerni nastup, tako? Prije niste nastupali ili... Prije nismo nastupali od osnovne škole, ja osobno. Aha. A tada sam nastupao na nagovor onoga istoga koji me sad nagovorio, profesora Zdravka Todorovića. Evo, gospodine moj, ovo je ovdje previše mrsko. A neće nam ništa biti, ako se malo griši. Čovjek griši i Bog prašta. Pa, tekst je Stevan Koprivica napisao, to je crnogorski pisac, prema jednoj legendi iz Boke Kotorske, a naš profesor Zdravko je lokalizirao i prilagodio današnjem vremenu, ajmo reći. Publika je dobro prihvatila. Inače, publika je odlično prihvatila, mislim, mi pričamo vodiško-tribunjskim narječijem. Predstava je vrlo, vrlo jednostavna pitka. Tri sestre su u prvom planu, zaljubile su se u istoga, on se svako i obeća, a morate doći da vidite kako je završilo. Dobro, sad me zanima, oni koji su propustili premijeru i ovu sutra reprizu, da će biti još jedan po prilika? Biće prilika svakako. Mi smo ovu predstavu prijavili na nacionalni festival i trebali bi negdje početkom četvrtog mjeseca igrati za selektora.